S nama je gospodin Boro Primorac. Boro, čestitava na prvoj pobjedi na klupi Hajduka. Ja bih rekao zasluženo u svakom pogledu. Ja se slažem s vama jer imali smo mali problema prvih 20 minuta, poslije smo izdali utakmicu u naše ruke i kontrolirali smo, mislim, cijelu utakmicu i mislim da smo mogli dati još koji go i vrlo sam zadovoljan s kvalitetom igre, pogotovo drugo poluvrijeme. Drugo poluvrijeme vidjeli smo zaista Hajduk sa gardom, Hajduk koji je mogao postići još koji pogodak i mogla je pobjeda biti čak i uvjerljivija. Ja, imali smo šansi, znači... Vjerujem u ekipu da može igrati bolje nego što je igrala do sada, da može biti kreativna i dobra ekipa i zadovoljan sam i za igrače jer vidim da su oni sretni i koji navijači. U napadu Umut Nair odigrao je zaista fantastičnu utakmicu, trčao zaista kao i cijela ekipa. Kao cijela ekipa, svi su oni bili fantastični, Žajro, Žiradi, čak i Brnić. Ipak je igrao 70 minuta nakon dužeg vremena. Unut, super, Unut, fantastično, dečko je dobar. Ništa, za mene je ova utakmica dobar vikend za sve, za navijače i večeras počinje druga utakmica. Za tri dana Lokomotiva, vremena za odmor nema, momčad ostaje u Zagrebu, dva treninga, treba i osvježiti malo. Vidit ćemo, drago mi je da igrače da su dobro igrali, dobili, vrlo je važno biti dobar radi povjerenja. Čestitke još jednom i sretno u idućim susretima. Trebamo imati sreće, hvala lijepo.